ona pleće, ona hekla, ona veze, ona zna da izrađuje svašta nešto svojim rukama. Kako mi je rekla Dijana, radim sve, znači sve osim tkanja, sve ručne radove. Ona je Amela Hebib Semić. Ja joj želim dobar dan još jedan put, mada smo se mi već ispričali, je li tako? Dobar dan i dobro me došli. Hvala, bolje vas našli i hvala vam mnogo što ste nas ovako iznenada primili ipak i ugostili u vaš dom i što ćete izdvojiti, što ste već izdvojili vaše vrijeme za nas i naravno što ćete pričati i za našu televiziju, televiziju Tata brada. A evo da ja vas pitam, da mnogo ne govorim, vi ćete to najbolje reći. Ko bi bila Amela? Amela bi bila 6 u 1. 601, znači žena sam, prvenstveno sam žena. Pa sam onda majka, po obrazovanju novinarka, koja je najmanje hljeba pojela od novinarstva. Jao, šteta. Domaćica sam trenutno, pisac i za sebe i za druge. Znači, multifunkcionalna za sad dok me služi zdravlje. Bila sam i borac, imam dovoljno godina da sam mogla svašta nešto naučiti. A sad je trend nekakvog cijeloživotnog učenja. Ja sam taj trend započela prije 50 godina. Vi ste počeli taj trend? Prije 50 godina. Krenula sam sa ručnim radovima, puno prije škole. Imala sam izuzetnu sreću. Pa sam imala majku i maminu mamu koji su se trudile da me usmjere, da budem posebna, da se volim posebno obući, a kad volite se posebno obući u ono vrijeme kad roba nije bila kao sad dostupna, ni second handovi, ni brendovi, nego jednostavno cijenio se ručni rad. I morao se, ako si želio biti lijep i posebno obučen, morao si naučiti. Ako si želio u kući da ti bude lijepo, trebao si naučiti da možeš nečim ukrasiti. Ti stolnjaci, salvete, od tog se krenuo. Da bi se došlo do pletenja prstima, da bi se došlo do izrade lutkica, da bi se došlo do dekupaža, do slikanja. Pisanje je ono što je velika ljubav i što je Božji dar. Jer fakultet se može završiti, naučiti se može puno toga, ali recimo pisanje, slikanje, komponovanje, to je nešto što dobiješ pri rođenju kao dar, pa hoćeš li to iskoristiti ili nećeš, to je dobro. Vi ste vaš svakako iskoristili, napisali ste 2 romana, zbirku pjesama ili tako, evo ja držim jednu vašu knjigu, zove se Slipčevo ogledalo. Pripovjetke. Kažete, svaku vašu knjigu sami ste finansirali, objavili ste. Da. Poslije te knjige još 2 su napisane, koje nisu objavljene. Jedna se zove Dejtonski rahatluk, druga je Sredalinka live, odnosno moj način da pokušam objasniti kako smo i od Sredalinke, koja je nastajala kao uzor jednog života, kao slika jednog života. Mi smo malo, takvi smo, kakvi smo, pa smo i tu Sredalinku malo izvrnuli. Pa danas te riječi Sredalinke poprimaju puno drugčija značenja. Recimo, jedna od priča u knjizi Sredalinka live je priča gdje Mujo Džogu po Megdanu voza. Ali to više u današnje vrijeme nije Mujo koji Džogu voda, nego je to nekakav mujica, švercer, šaner koji voza mečku, koji je dužan i Bogu i narodu, a on reketari. Eto, to su sad naše Sredalinke. To su naše. Izgubili smo u trci za materijalnim, a ja prva trčim za materijalnim, jer ne može bez novca. Postoji poslovica koja kaže nije sve u novcu. Nije sve u novcu, ali se ne može bez novca. Činjenica, nažalost. To je činjenica, jer tempo života, uvjeti života te tjeraju da moraš imati novac. Ako želiš imati struju, moraš je platiti. Ako želiš imati tekuću vodu, moraš je platiti. A da bi to platio, moraš nabaviti novac. I u trci za tim novcem izgubili smo sve ono što nam je vrijedno. Postali smo loši ljudi. Otuđili smo se jedni od drugih. Malo se družimo. Kroz to malo druženja ja vidim i da nema više ni ručnih radova. Jer prije se kroz druženja učili ručni rad. Pretpostavljam da ste tako i vi. Rekli ste mi davno još kao djevojčica. Davno kao djevojčica. Moj prvi ručni rad je bio cvijet nacrtan na papiru koji sam trebala izbockati iglom. Da ne bih sjedila besposlena. Da mi se stvori nekakva radna navika i da ja to trebam raditi. Ali sam prvo morala naučiti lijep cvijet nacrtan. Jer u svakom ručnom radu, u onim najobičnijim priglavkama koje se radi, mora biti ljubav i ljepota. Naravno, u sve ljubav. U sve. Da li se sjećate koliko ste godina imali tada, Amela? Pa mislim nekih 4,5 do 5 godina. Toliko? Da. Toliko? Ja sam očekala bar 10. Ne, 4,5 do 5 godina, jer znam da sam prvi poluver koji sam oplela na igle radila na raspustu 1. osnovne. A išla sam godinu ranije, sa 6 godina sam pošla u školu i prvi poluver sebi sam uradila u 1. osnovne na zimskom raspustu. To ste vi tada uspjeli? Od tada do danas. Ja pretpostavljam, nema što niste pravili, izrađivali i danas pletete prstima. Između ostalog. Da, između ostalog. Ne samo da pletem prstima, gdje god se okrenete u ovoj kući, za što god uhvatite, natrčat ćete na heklicu, na igle, na četkice, na boje, jer to je nešto što mi upotpunjava život. Ne samo da imam materijalnu korist, jer prinuđena sam, nije to više ni samo ljubav, prinuđena sam da radim i stvari koje prodam, obzirom da sam trenutno bez zaposlenja na birovu, ali nije tu samo ljubav, kažem, tu je i materijalna korist, ali tu je i nešto što se zove, ajmo reći, psihoterapija. Meni su igle, konci, krpice, četkice, boje, nešto što mi zamjenjuje psihoterapeut. Što me drži dalje od depresije, što me drži dalje od razmišljanja, što me neko vrijeme u toku dana izdvoji iz svakodnevnice koja nam je svima takva kakva jest. Čak i onim kojim je lijepo, koji imaju riješenu egzistenciju, uvijek ima neki piljak u cipeli koji žulja. Naravno. Pa onome kome ne nedostaje novca, tom recimo nedostaje zdravlja ili ima probleme sa djecom ili uglavnom svi imamo neki piljak u cipeli. E sad, ja se još uvijek nisam uspjela, odnosno imam previše godina da bih usvajala navike zapada, odlazak kod psihoterapeuta i plaćanje nekome da sluša neke moje probleme i uvlačenje nekoga da rješava te moje probleme životne nekakvim svojim savjetima. Ja jednostavno uzmem četkicu, olovku, krpice, pravim nešto i u tom ja dođem do rješenja trenutnog problema, odnosno zaboravim na one probleme, potisnem ih za neki drugi puta. Pa i taj neki drugi puta nađe se način da se potisne dok se to ne izgubi. Amela, čime ste se, ako smijem pitati, sve ranije bavili, s obzirom da ste mi spomenuli da ste bili i da ste jeste i novinarka, ali da ste najmanje hljeba od toga jeli? Šta ste onda još radili tokom vašeg života? Pa ovako, nekad davno, 82. 3. godine, bila sam najmlađi privatnik u tadašnjoj Jugoslaviji. Opet je bilo nešto vezano za ruke, imala sam butik. Imala sam butik i paralelno sam studirala. Rat je sve to prekinuo, ostavio nas bukvalno na nuli sa najlon kesom na ulici, 4 godine izbjeglištva. Za vrijeme izbjeglištva naučila sam prvo pucati, jer sam bila borac armije Bosne i Hercegovine. Naučila sam razminirati informacije, rad, bila sam jako dobar deminir iz prostog razloga što sam bila jedina žena u jedinici i ako hoćeš kao jedina žena da ne ostaneš bez noge i kad moraš u toalet, onda moraš naučiti razminirati negdje daleko jer ne možeš u rovu obaviti nuždu. To je interesantan podatak kojeg se ja ni malo ne stidim i ne smatram ga ni vulgarnim ni da bi se iznio javno, jer to je tako. Da, nažalost je tako. To je tako. Svi oni koji misle da su žene u armiji išle sa štiklicama, sa šminkom, debelo se varaju. Bili smo ravnopravne sa našom braćom borcima. Ja sam imala mlađeg brata uz kojeg sam bila. Poslije iskustva sa ratom došao je mir. U ratu sam, kad sam izašla iz vojske, kad sam se demobilisala, jedno vrijeme radila kao tehnički sekretar Udruženja ratnih vojnih invalida u Visokom. Paralelno s tim naučila sam biti drvosječa. Otkud je drvosječa? Pa zato što ako si izbjeglica i želiš da ti nije hladno, moraš naučiti odsjeći drvo i dovući ga kući. Naučila sam nešto što nisam znala prije rata. Ja nisam prije rata znala zapaliti vatru. Jer se u kući od mog djetinjstva plin koristio. Pa sam naučila kuhati na vatru. Naučila sam, a već sam bila mama. Ja sam čitav rat sa sobom vodila svog srčanošu, svog starijeg sina. Pa sam naučila biti švercer, odnosno raditi trampu. Recimo napraviti lutkicu, pa je trampicom u proforcima za neko maslo, pa to maslo trampica dječju igraču. Svašta se nauči u ratu. A između ostalog, pucanje, naučila sam biti dobar medicinski, dobar sanitetlija, povit ranu, izvaditi geler. To se sve nauči. Reintegracijom Ilijaša. Došli smo ovdje, kuća je bila grozno devastirana. Bila sam bez posla i onda se učilo i podit, i malterisat, i lijepit pločice. I masu drugih stvari raditi, jer ne možeš zovnuti majstore, a ne imat novac da im platiš. Pa sam radila u Prevenitu jedno vrijeme i ja se ne stidim nijednog posla. Naravno. Znači, imam obrazovanja, ali sutra neka mi dadnu redovan posao kao smećar. Svijetla obraza ću ja navući, taj mantil, radni, pomest cestu, poslije posla skinut se, otuširat se, svoje pare uzeti, pošteno zarađene. Bitno mi je da na svojoj zaradi nemam ničiji uzdah. To mi je najbitnije. Bilo šta da radim, vodim računa da nikog ne povrijedim, ali isto tako ne postoji novac zbog kojeg ću lagat, varat, ukrast. Bilo je prilika i za angažman politički, pa se to glatko odbilo jer ja sebe tu ne vidim, jer ljudi koji imaju neko svoje ja, ili ja to volim reći, ljudi koji su nakrivo nasađeni, koji vole istinu, koji su direktni. Pravedni bome. I koji ne trpe nepravdu, ti nisu za politike. Ili jednostavno moraju pogaziti svoj karakter, svoj temperament, pa za ljubav novca uploviti u sve to. a ja ipak mislim da nije novac najvredniji. Jest nešto što ti pomaže, olakšava ti život, ali zašto bih ja imala vikendicu negdje u Antaliji? Ja ne mogu u njoj istovremeno boraviti kad je u ovoj kući. Zašto bi ja imala 6 spavačih soba kad mi je jedna čist višak, posebno ovako kad se uzdigne raditi? Zbog čega bih ja vozila auto koji košta 100 i kusur hiljada, kad ja sasvim dobro prolazim sa svojim Peugeotićem, odvuče me isto koji to. Auto od 100 i nešto hiljada, bitno je da nije, da se ne kvari i bitno je da je sigurno. Mislim da previše ljudi sebe dadnu za novac. Za materijal, da. Za novac. A ja sam jednostavno nekakav fosil iz nekog drugog vremena kad su neke druge vrijednosti bile na cijeni i tako sam odgojila i moje sinove. Ja, ako smijem da dodam, rekla bih veoma vrijedan fosil. Baš vrijedan. Hvala. Hvala, mislim... Molim, zaista to mislim. Da se razumijemo, bez lažne skromnosti. Ja znam koliko vrijedim. Znam koliko vrijede moje ruke, znam koliko vrijedi moje pisanje i neću se sad femkat. Drago mi je što ste me došli posjetiti, jer nekako sam lijena poskočiti za sebe. Tu sam jako lijena. Jako lijena zamoliti se prijateljima da mi pomognu, da plasiram, da reklamiram, da bilo šta uradim, tu sam jako lijena. Ali sutra, ukoliko vama ili snimatelju ili bilo kome sa vaše televizije bude potrebna neka moja pomoć, a ja mognem pomoć, slobodno neka mi se obrati. Ja ću rado, ja sam neki Kalimero, vječni borac za nekakva prava, nečija. Jednostavno to volim, tako sam odgojena, to mi je u krvi. Vi ste nama odmah na početku rekli, ovo vam ja mogu pomoći, ovdje vam mogu pomoći, tako da zaista, evo, potvrđujete to što ste odmah na početku rekli prije nego se kamera upalila. Evo, kako mi vama, je li, možemo pomoći? Pa vi već vaše proizvode plasirate, do duše kažete, najčešće pokupite, odnesete do suvenirnica, oni tu dalje nađu svoje kupce. Da, ponudim suvenirnicama, oni to uzimaju. Vrlo rado mi uzimaju, imam par privrednika koji, recimo, za vjerske praznike ove male lutkice uzimaju, s tim što po potrebi se piše Bajram šerif, Mubarek Olsun, Ramazan šerif ili Hristos Voskrese, jer radim nošnje, autentične su nošnje, na osnovu muzejskih slika iz muzeja, originalnih nošnji, i veliku vrijednost ima što ja ni jednu trakicu ne kupujem. Znači, sve je ručni rad. Od do sve je ručni rad, svaka čast, osim kada ove plastične lutkice kupite. To je u zavisnosti. Ove lutkice plastične koje vidite, to je, u ovom momentu su sve odjevene u kreševsku narodnu nošnju, odnosno katolika kreševskog kraja, i one su mi naručene, za suvenirnicu u Kreševu. A radim i personalizirane lutke, jer postoji curice koji hoće da imaju lutku koja izgleda kao one. Da, i to radite, što je veoma zanimljivo. Da, personalizirane lutkice, radim lutkice karikature. Evo, jedan mornar je baš zoran primjerak toga. Jedan borac. Jedan borac, a borce sam radila, borce uglavnom radim za svoj raj, za svoju ratnu braću koju imam svugdje. Tata brada se gleda na Tuzlanskom kantonu, znači prvo pozdrav borcima Srebrenika, pa onda borcima Gračanice, mom Damiru, pa Tuzle, jednoj Azri, jednom Muhamedu, pa Gradačica, imam ih jako puno, lično se poznajemo. Jako su mi dragi, jer smo dijelili to neko vrijeme koje ljude zbliži više nego krvna veza. Više nego krvna veza. To neko vrijeme i straha, i gladi, i ponosa, da se razumijemo. jer mi smo bili zaista čudo. I to ne čudo bosanskog otpora, nego čudo bratske ljubavi. Svaki Burac je bio brat i dan danas je tako i mi se prepoznajemo. Ono, ratna braća. Ratna braća. Ratna braća. Amela, rekli ste nam sve ovo vi radite. Evo ovo na čemu mi sjedimo, ovo što se može odjenuti, prelijepi pončo, svašta nešto puloveri, ali vi i crtate i slikate. I crtam, slikam, šijem. Da, pišete, dobro, to smo spomenuli. Od kada crtate i slikate? Od kako znam za sad. Meni je to sve vezano jedno s drugim. Da se razumijemo, ja imam, jednostavno osobenjak sam, imam neke svoje adete koje poštujem. Nisam uvijek raspoložena za čitanje, nisam uvijek raspoložena za pisanje, u tim momentima radim nešto drugo. Mrzim kad mi je dosadno. Mrzim kad sam sebi dosadna. Vrlo često se šišam, ofarbam se u neku totalno drugačiju boju. Nedavno smo se smijali jednoj prijateljici koja je napravila opasku na mom Facebook profilu. Kaže, nemaš dvije slike na kojim si ista žena. Ja kažem, meni je dosadno da sam ista u ogledalu. Znači, ja moram imati dinamiku, dinamiku koja će me tjerati da radim više poslova istovremeno. Imam u planu od ovog napraviti nešto malo više. Napraviti jedan brend Boskica, lutkica, koje neće biti samo narodne nošnje, nego će biti prepoznatljive i po nekim drugim stvarima. To će već ići u sljedećoj turi, negdje u jesen. Ići će velike lutke koje će imati haljinice i biti malo drugačije urađene jokice i sve ovo je sad urađeno, hajdemo reći, priručnim sredstvima da se pokuša. Ali taj pokušaj traje već. Boskice su aktualne već. Od 2019. ili ranije? Od 2019. Boskice kao Boskice su aktualne, a ranije je to išlo kao pokloni za djecu prijatelja, za useljenje u stan, uradi se tapiserija ili slika, za neke prigodne poklončiće. Ono što se može kupiti i što može kupiti 100 ljudi, meni to baš nema neku vrijednost. Naravno. Ali ono što jedna nana može našarati priglavke koji niko drugi neće imati. Ta je nana za mene Kristijan Dior. Ono što naše mame, nane su vezle po košuljama i svaka ta košulja je unikatna. Imali smo nesreću da živimo na takvom području, pa nismo mogli imati jednu Coco Chanel. A puno je Bosna Coco Chanel. Svaka žena starija od 50 godina u Bosni zna 90% urada ovoga što radim ja. Sve su one dopunjavale kućni budžet heklerajem, uređivale nekakve regale tim, dočekivale babine, ispraćale ručnim radom. I po meni, žena je ono što vrijedi. Naravno. Ja još samo moram da vas pitam naziv Boskica. Odakle, kako, šta bi zapravo značilo? Ja znam da po zakonu i u udruženjima nešto ne smije se plaho forsirati. Bosna, Bosanka. E sad, kako jednu lutkicu koja nosi narodnu nošnju bilo kojeg naroda iz Bosne, kako je nazvat? Bosanka Hrvatica, Bosanka Srpkinja, Bosanka Muslimanka. To mi je bilo glupo. U Banja Luci, koja je jedan od najljepših gradova Bosne i Hercegovine, koja ima jednu od najljepših ljubavnih priča, priču o Safikadi, legendu o Safikadi, Banja Lučkoj, bosanska verzija Romeo i Julije. ne znam koliko vam je poznato, ali eto vam materijala za neku sljedeću priču. Postojala je robna kuća koja se zvala Boska. I pošto su lutkice male, a ta Boska u Banja Luci je bila ogromna robna kuća, hajmo napraviti malu Boskicu. To nije Bosanka, nego je Boska. Neka varijanta tepanja Bosanke. Da, tako. Neka varijanta tepanja Bosanke. Jer Bosančica moja nekako mi je malo turbofolk. Ali Boskica moja, to mi je tako simpatično. Pričali ste o unikatu, ja kažem, vi ste također unikat, drago mi što sam vas upoznala, veoma malo naših sagovornika je tako me moglo da dirne i da čujem takve stvari kao što sam od vas danas, baš mi je drago. Osim toga što sam saznala čime se sve bavite, ja se tome divila cijelo vrijeme, a vi me sve... svaki put, svakom vašom rečenicom iznova, onako, otkrijete mi nešto i oduševite. Ja kontam, sad ću pitat kako stiže, a vi mi rekli na početku, stižem jer radim brzo, jer naravno od toga zavisim, od toga živim. Tako da više to nisam htjela da zapitkuju, pa kako bolan stižete? Ništa to pitanje, nego samo prosto ostaje ono... Ja ne znam koliko imate vremena. Ja ne znam koliko imate vremena za boravak ovdje kod mene. Da. A ja ako bih voljela da vam pokažem nešto, da otvorim laptop, da vam pokažem nešto što traje nekih možda 3 do 4 minuta. Da. Što će vam možda puno toga reći, pa možete kad budete sklapali priču, to i iskoristiti. Mi ćemo to pogledati, ali evo dok mi to gledamo, ja ću da odjavim možda ovo našu pričicu. Amela, ode meni, Amela nema veze. Hvala vam, Amela, još jedan put mnogo. Što ste nas ugostili, što ste nas primili danas u vaš dom, s obzirom da smo došli nenajavljeni ovdje, krenuli u Sarajevo, u nedostatku za pričama, jer nam neki onako u posljednji tren odgode, pa onda ja tragam, jel, putem, idem, vidim, vozim, daj mi nekog, ih pozovem vas i vi zaista pristanete, iako smo vas pronašli u... Ja sam rezervna varijanta. Ali ste odlična varijanta bili. Da sam birala... Definitivno mi je odlično. Pa da vam kažem, vrlo često outsideri iznenade. Vrlo često. Ali ja ću vas ponovo birati za Maksuz. Ja se nadam da ćete vi i tada imati vremena za nas. Kada Maksuz dođemo. Za vas uvijek. I nastavimo našu priču. Za vas uvijek i na svaku temu. Ali bih voljela, ako već mogu nešto reći, voljela bih da sljedeća tema bude knjiga. Može. Bude knjiga. Ali neću vas na pripremljenju. Hoću da pročitate, bar jednu knjigu. Da li može ovu koju sam dobila na poklon? Da, može, jer dvije čekaju još na... A možete, imate i na stranici Slipčevo ogledalo. Ja sam vas već zapratila. Imate isječke iz Dejtonskog rahatluka. Možete zamisliti nazva Dejtonski rahatluk. Da, kad ste spomenuli. Tokom razgovora kontam vidi Dejtonski rahatluk, to me zanima. Dejtonski rahatluk je sve samo nije rahatluk. Ali eto, rahat smo od svega. Rahat smo od svega. Rahat ćemo mi i osad. Hvala vam mnogo, Amela. Izaberite po jednu lutkicu. Hvala vam mnogo. Evo, sva onako nemirna i... Izaberite po jednu lutkicu. A da mi ove lutkice pokažemo pobliže našim gledalcima, do duše, zato će se moj kolega već pobrinuti i vjerovatno već su vam u kadru preko mene, onako super, bolje po meni, bolje po vas. I evo, i hvala i vama, dragi naši gledalci, na pažnji, hvala vam što nas pratite i svakako ukoliko poželite da imate i vi ovako, da poklonite nekom ili za sebe ovakvu jednu lutkicu, možete i naravno naručiti od gospođe Ameli Hebib Semić. Možete je pronaći, ove sve lutkice i sve to što Amela radi, vrijedno radi, na Facebook stranici Boskica rukotvorine. A bit će to i u opisu ovog videa i u ovom videu i zato će se pobrinuti moj vrijedni kolega. Hvala vam na pažnji još jedan put i lijep i veliki pozdrav šaljemo vam iz Ilijaša.